Govoriti o iranskim imenima na prostoru Bosne i Hercegovine, o imenima, ličnim imenima perzijskog etimološkog potjecišta, vrlo je prije svega zanimljiva tema jer nam daje priliku da govorimo o samom jeziku kao jednoj vrlo značajnoj riznici nacionalnog bogatstva. I vrijeme je da se zaviri u tu riznicu, da vidimo šta mi sve tu imamo. A kada vidimo šta sve imamo, onda se otvara jedan drugi proces koji je nama jako bitan. Mi smo još uvijek u nekim evropskim okvirima doživljaja državnosti, doživljaja nacije mladi. Trebamo sazreti, trebamo pristati na otvaranje tog procesa nacionalnog sazrijevanja, jačanja nacionalne svijesti, jačanja svijesti o nama samima. Sve to možemo postići tako što ćemo se konačno početi upoznavati sa samima sobom. Bosanski jezik je u tom procesu jako bitna riznica saznanja, ideja i bogatstava, svakovrsnih bogatstava, dakle, intelektualne, kulturne vrsti. Sama činjenica da je bosanski jezik kroz svoju povijest ugostio lekseme, riječi iz preko 30 drugih jezika, nama govori da smo mi narod koji se kroz svoju povijest susretao sa svim tim narodima, svim tim jezicima, književnostima, tradicijama itd. Dakle, govori nam koliko smo mi u stvari otvoreni prema drugima, koliko smo spremni koristiti ono što smatramo korisnim za nas, za našu zajednicu. Ta dodirivanja bila su direktna i indirektna. Naprimjer, mi danas ne možemo sa 100% sigurnošću navesti kako su ti iranizmi ili persizmi ili farsizmi, ovisno o tome kako ih ko naziva, stigli do nas, jer mi smo dugo godina sve to smatrali turcizmima, orijentalizmima i tako dalje. I sad jedna mlađa generacija, jedna nova generacija lingvista, iranista, turkologa, arabista je stasala da to sve razdvoji. Ali činjenica jeste da su se ti dodiri odvijali, dešavali, da smo mi uvijek bili spremni na njih, znate. Dakle, govoriti o jezikom je jako bitno, ali je bitnije čuti šta jezik nama priča. Bitno je slušati. Dakle, mi ne dozvoljavamo još uvijek jeziku da nam priča. A priča nam divne priče, vjerujte. Priče i o sebi i o nama, koje nam pomažu da se poštujemo više i sebe i svoj jezik. Između, dakle, svih tih silnih bogatstava koja se nalaze u riznici bosanskog jezika, nalaze se i farsizmi, persizmi ili iranizmi. I posebno, dakle, iranska imena i imena perzijskog etimološkog potjecišta među stanovnicima Bosne i Hercegovine. Ja ću navesti nekoliko primjera. Tek toliko da se zna koja su ta imena otprilike. Ima preko 100 imena. I naglasiti da ta imena nisu uvijek i samo i isključivo vezana za jednu religijsku skupinu. Na primjer, ime Borna. Borna, dakle, u Hrvatskoj je prisutno je i među našim sugrađanima Hrvatima u Bosni i Hercegovini. To je, dakle, perzijska riječ, označava mladog, lijepog, zgodnog, vitkog momka. Stasitog. Perzijska riječ dolazi iz srednje perzijskog jezika, dolazi u stvari iz pahlebitskog jezika. Drugo ime je, na primjer, Mitra. Je li tako? Naše komšije, naši sugrađani, ljudi s kojima dijelimo zrak ove zemlje, imaju to ime u sebi. Mitra je, dakle, staroiransko božanstvo koje je toliko bilo popularno da su zoroastrijanski sveštenici, uplašivši se njegove popularnosti koja je počela dobrano ugrožavati popularnost samog, dakle, Ahura Mazde, vrhovnog njihovog boga, izopćili to božanstvo iz svoje religije, izbacili, protjerali, zabranili da se slavi i onda je
došlo do pojave jedne nove religijske misli koja se zove mitraizam i koja je dugo vremena bila prisutna i na prostorima Bosne i Hercegovine. Imamo neki 5-6 spomenika vezani za mitraizam na našim prostorima. Od te riječi je na kraju došlo u novoperzijskom mehr. Mehr znači ljubav, znate. Među muslimanima imamo imena koja su Behram, Behruz, Firuz, Isfandijar, Esfandijar, Džihan. Džihan znači svijet na perzijskom. Dakle, imamo jako lijepih imena, Zerin, Zerina i tako dalje. I ja se iskreno nadam da će ovo o čemu smo sad pričali gledalcima pomoći da bosanski dožive u jednom novom svjetlu, a mojim kolegama da pokrenu istraživanja u ovom smjeru, da se i na taj način predstavi to bogatstvo bosanskog jezika stanovnicima Bosne i Hercegovine.